sjećanja za vječnost, uhvaćeni trenuci života i smrti, preživjela majka i njezina šestorica ubijenih sinova, slike. One svjedoče o njihovu postojanju i egzekuciji, slike svjedoci. U moru laži, kako kod nas, tako i u svijetu, poklanjamo svima jedan mali otok istine. Memorialna galerija sadrži fotografije nastale tijekom traženja nestalih i ubijenih Srebreničana. Ona se dotiče i međunarodno osjetljivih pitanja. Među izložcima u galeriji nalaze se i fotografije grafita koje su za sobom u Srebrenici ostavili nizozemski pripadnici UN-a. Ove fotografije najčešće su bile cenzurirane i zabranjivane, čak i od predstavnika međunarodne zajednice. Jedne uvredljive, druge govore o samoj mirovnoj misiji. Ujedinjeno ništa, tako su pojedinci opisali svoju tadašnju pripadnost UN-u. Udruženju Majki Srebrenice bolna postavka, no neprocjenjiva. Da opominje da se tako zlo spriječi u budućnosti, da se nigdje ne dogodi, da probudi svijest ljudi koji su dozvolili onda zlo da se desi, a nisu da bar u budućnosti ne bude. Među prvima se u knjigu dojmova upisao zamjenik turskog premijera Bekir Bozdak. Njegova zemlja pomogla je da se projekt dovrši. Srebrenica'da yaşananları... Srebrenica je najbolji primjer kako čovečanstvo može prerasti u jednu mašinu zla i nepravde. Na ovu galeriju pada velika odgovornost, da se ne zaboravi. Mjesto iz kojeg svi možemo izvući pouku. Prekinuta djetinjstva, snovi, odneseni životi, mržnja, tuga. A onda opet život. Galerija upozorenja. Ivan Pavković, Al Jazeera, Sarajevo.